Izložbom pod nazivom Pečat vjere, trag umjetnosti, Galerija Klovićevi dvori obilježava 100. godina od rođenja monsinjora Đure Kokše, zagrebačkog biskupa, teologa, povjesničara i dugogodišnjeg rektora Papinskog hrvatskog zavoda Svetog Jeronima u Rimu, te utemeljitelja ove raskošne zbirke umjetnina. Izloženo je 200 najznačajnijih dijela različitih umjetničkih razdoblja od 16. do 20. stoljeća, ostvarenja starih europskih slikarskih škola, kao i radovi suvremenih inozemnih umjetnika od kojih ističemo talijanske futuriste. Također predstavljeni su i brojni hrvatski umjetnici poput Ivana Meštrovića i Mate Celestina Medovića, kao i prvaci hrvatskog naivnog slikarstva Generalić, Rabuzin i Lacković. Izložba zbirke Pečat vjere, trag umjetnosti značajno je kulturološko djelo renesansnog čovjeka i istaknutog promicatelja umjetnosti, biskupa Đure Kokše. Sve navedeno razlog je da posjetite Galeriju Klovićevi dvori do 12. ožujka.